Ovu funkciju smo mogli zapisati ovako, y je x na kvadrat plus 1, pa ovdje ubaciti y. Ali dođemo na isto i to je to. Još jednom naglašavam, ovo je prateći materijal uz našu zbirku potpuno rješenje zadataka, priručnik za samostalno učenje. I u kombinaciji sa tom zbirkom daje najbolje rezultate. Javno je objavljen, možete ga svi koristiti. To je to, a vi koji ste uzeli od nas knjigu i DVD, uvijek možete tražiti dodatne upute i objašnjenja. To je bilo to za ovaj video.